nakon toga i gospodin Šimić, predsjednik zajednice obrtnika i poduzetnika, izvijesti vas o mjerama. Evo, hvala vam lijepo, poštovana dame i gospodo, sve vas lijepo pozdravljam. Kao što je rekao Zoltan, danas smo imali sjednicu užeg i šireg predsjedništva stranke na kojem su predstavljene mjere pomoći građanima i gospodarstvu, za koje ste vidjeli da smo jutros imali prezentaciju i zajednici župana, zajednici gradova i zajednici općina i nakon toga na gospodarsko-socijalnom vijeću. I danas smo evo na predsjedništvu stranke to predstavili i svim članicama i članovima užeg i šireg vodstva stranke i kao na jutrošnjim sastancima dobili jednoglasnu potporu da se naravno takve mjere ovog tjedna usvoje i na hrvatskoj vladi i u Saboru i budući da je dio odluka mora donijeti i Hrvatski sabor. Da ostaju na snazi i mjere za građane što se tiče struje, plina, toplinske energije, tako da u tom smislu mislim da smo zaista donijeli jedan sveobuhvatan, da ćemo donijeti jedan snažan, sveobuhvatan paket mjera koji će u svakom slučaju pomoći građanima i gospodarstvu da prebrode još uvijek krizu koja je prisutna. Drugi iza nas je SDP koji ima nešto više od 20 mandata manje od HDZ-a, tako da evo, stranka je i u Rijeci gdje nismo na vlasti ostvarila odličan rezultat. Čestitam naravno gradskoj organizaciji, naravno i meni je to bitno budući da sam predsjednik županijske organizacije, ali to pokazuje da se evo i stranka bilježi dobre rezultate i pobjede na terenu, što pokazuju izbori ne samo u Rijeci, nego nedavno su bili u Splitu izbori za Kotara, tako da sve to skupa što se tiče stranke ide jako dobro. Kad pogledate cijenu struje, plina, u glavnom gradu, koji mu inače puno teže, da kažem, jeli, skuplje je puno nego u ostatku Hrvatske, onda smo mi u odnosu na druge glavne gradove Europske unije, kad pogledate onaj grad, danas smo to prikazali, onda je Zagreb, jedino je Budimpešta, u njoj su manje cijene energenata nego u Zagrebu, u odnosu na druge gradove. Tako da, to ne stoji, mi smo razgraničili i potrošnju što se tiče samih kućanstava, do 2500 kWh sati bila cijena 59 eura, oni koji troše iznad je 88 eura. Tako da smo uzeli u obzir oni koji troše najmanje, u prosjeku su to srednja kućanstva, ljudi koji nisu poduzetnici, koji se ne bave poduzetništvo, nemaju nekakve dodatne aktivnosti, pa im je potrošnja puno manja i ti će platiti najmanje, a onda oni koji troše više, oni plaćaju nakon potrošenih 2500 kWh, u jednoj, odnosno u 6 mjeseci, ovo nije za godinu dana, onda je cijena 88 eura. Tako da se ne mogu složiti s tim. Mjere su sveobuhvatne, one su i horizontalne. Mi smo, osim građana i gospodarstva, vidjeli ste da smo čitav niz i javnih ustanova, i gradova, i općina, i županija, svih oni koji su povezani sa komunalnim društvima, znači koji su u vlasništvu lokalne jedinice, platit će kao i do sada jedinstvenu cijenu 62 eura. A kad govorimo o gospodarstvu, onda smo išli na najmanje poduzetnike kojima ostaje cijena kao i gradovima i općinama i onda smo ušli pa onim većima gdje je veća potrošnja, tu je 180 odnosno 230 eura. Naravno da mnogi poduzetnici koji imaju postojeće ugovore, jer njih ima neku, njih dijelimo nekoliko kategorija. Imamo one koji imaju postojeće ugovore po vrlo niskim cijenama, jeli? I s njima će se, nakon što im se raskinu ugovori, odnosno što im isteknu ugovori, otvoriti pitanje novih ugovora i te nove tržišne cijene, koja će biti nešto veća. Ali naravno imamo i čitav niz onih poduzetnika, da ih sad ne nabrajam, koji imaju cijenu 630 eura, čak imaju neki 700 eura i za njih je, kao i do sada, što su mjere na snazi, će cijena struja biti 4 do 5 puta manja. Na predsjedništvu glavna tema je bila upravo donešene mjere, dakle četvrti paket mjera koje je vlada donijela, vrijednosti 1,7 milijardi eura, gdje je naravno na predsjedništvu izraženo veliko zadovoljstvo što su obuhvaćene apsolutno svi segmenti društva, gdje je zaštita od inflacije 16,9 miliona eura i isto tako posebne potpore i poticaje 37 miliona eura. Ono što je vrijedno za istaći, to je da mi kao gospodarstvenici, kao poduzetnici, obrtnici smo ovaj puta sretni da od 27
članica Europske unije, smo ovaj put sretni da smo na 26. mjestu, što znači da u ovom trenutku građani i gospodarstvenici Republike Hrvatske imaju najniže cijene upravo energenata, a gospodarstvenici, obrtnici imaju priliku planirati svoje proizvodnje i cijene svojih proizvoda kreirati za jedno duže vrijeme.